Nakon 10 strašnih pošasti koje su pogodile Egipat, faraon je konačno pustio narod Izraela da ode slobodan. 100.000 ljudi krenulo je iz zemlje ropstva, predvođeno Mojsijem. Bog ih je vodio danju stupom od oblaka, a noću stupom od vatre. Ali faraonovo srce se ponovno otvrdnulo. Shvatio je što je učinio. Pustio je sve svoje robove da odu. Naredio je da se pripreme njegova bojna kola i krenuo je sa cijelom svojom vojskom u potjeru. Kada su Izraelci vidjeli kako egipatska vojska dolazi, bili su prestravljeni. Pred njima je bilo Crveno more, a iza njih faraonova vojska. Bili su zarobljeni. Narod je počeo vikati na Mojsija, pitajući zar nije bilo grobova u Egiptu da ih je izveo ovdje da umru u pustinji. Ali Mojsije im je odgovorio: Ne bojte se. Gospodin će se boriti za vas. Tada je Gospod rekao Mojsiju da podigne svoj štap i ispruži ruku nad morem. Mojsije je poslušao. Ispružio je ruku i Gospod je cijelu noć tjerao more natrag snažnim istočnim vjetrom. Vode su se razdvojile i formirale zidove s lijeve i s desne strane, a između njih se pojavio suhi put. Izraelci su krenuli naprijed, hodali su kroz more po suhom tlu. Vode su bile poput zida s njihove desne i s njihove lijeve strane. Egipćani su pojurili za njima. Sva faraonova kola, konjanici i vojska slijedili su ih u more. Kada su Izraelci sigurno prešli na drugu stranu, Gospod je rekao Mojsiju da ispruži ruku nad morem. Mojsije je ispružio ruku i vode su se vratile na svoje mjesto. Egipatska vojska je bila potpuno uništena. Nitko od njih nije preživio. Toga dana Gospod je spasio Izrael iz ruku Egipćana. Narod je vidio veliko djelo koje je Gospod učinio i povjerovali su u njega i u njegova slugu Mojsija.